je prvi božićni sajam udruge Klotrš i prijatelja, znači prigodni sajam koji okuplja kreativce, hobiste, neafirmirane umjetnike da pokažu što sve mogu svojim rukama napraviti. Znači ovdje ćete naći sve što je handmade, znači rukom rađeno, znači nije kineska roba, nije bofun roba, nego unikatna, kreativna, domaća, pa vas pozivamo sve da dođete podržati nas, male umjetnike, u ovo predlagansko vrijeme i da nađete nešto za sebe, za svoje najdraže, za jednostavno za Božić, da li trebate dekoraciju za vaš dom, da li trebate nekome dragi poklon. Dođite nam, evo danas 9.12. i sljedeće nedjelje 16.12. u vremenu od 11 do 19 sati u tvornici kulture Šubićeva 2.